održati živaj prvi pobjednik. Pa nadam se iskreno. Pa inače jedem brzo sad. I have had a Kotthu before here, and I've had one before, and if I don't eat breakfast before eating it, I can't finish it, even a regular size one. Prednost je to, kad mogu pametno prostor prepustiti. Mala nervoza je tu, ali biće dobro. Jel, kak imaš neku taktiku spremnu, kako ćeš? Hoćeš s rukama, hoćeš s vilicom, hoćeš s vilicom? To je pobjednik drugog Kotthu Challenge Zagreba, svaka ti čast, Buraz, 2 minute i 25 sekundi, kako se sjećaš sad? Odlično. Okay. Nestao je nervoza sve.